pozdravljam sve nazočne. Javljam se kao vijećnik, znači stav kluba ćemo iznijeti kasnije. Pozdravljam, znači, svi koji su unutra i ovi koji su se oglasili i ovi koji će se oglasiti kasnije. I želim radi javnosti, kao što to uvijek činim, reći da smo mi u klubu Laburističke stranke bili svjesni da ćemo danas imati pa jednu izrežiranu sjednicu koja upravo dolazi iz sabora ranije prijavljenih vijećnika koji su to najavili u medijima. Znači, nije to ništa novo. Mi smo se pripremili na tu i takvu sjednicu, mogli smo biti da ne dođu, mogli smo biti da to odbijemo, mogli smo reći i tako. Ovdje radi javnosti trebamo reći da je ova sjednica, kao što je to najavio i Selmo Cikotić, SDA-ov ministar sigurnosti, on očekuje da se na ovoj sjednici općinskog vijeća odredi lokacija za kamp. To očekuje ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine od općinskog vijeća, naravno od vijećnika SDA, od vijećnika naše stranke, od vijećnika ASDA, od sviju oni koji imaju ovaj ili onaj interes da to tako bude. Rečeno je ovdje da smo mi 2018. godine dodijeli određene zaključke i onda su se ti zaključci tumačili. Ovdje su neki od novinara rekli da smo imali pravo uložiti demanti na neke članke koji su oni imali, pa isto tako neki su se mogli i tad u tom vremenu 2018. oglasiti ove zaključke općinskog vijeća. Bilo ih je 7, od kojih ću ja izdvojiti 2. Obzirom da se od nas vijećnika traži da i danas stavimo van snage. Jedan od ta dva je zaključak da općinsko vijeće Velika Kladuša je protiv smještaja migranata na lokaciji općine Velika Kladuša, te smatra da se taj problem mora riješiti uz ravnomjernu raspodjelu migranata na ostale općine u Bosni i Hercegovini. Ponovit ću, u ostale općine u Bosni i Hercegovini, računajući entitet Republike Srpske, Federaciju Bosne i Hercegovine i distrikt Brčko. Drugi zaključak koji želim istaknuti jeste da smo tad 2018. godine tražili od Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine plan zbrinjavanja migranata sa detaljnim rokovima kao i obavezama svih učesnika u tom procesu, uključujući i lokalnu zajednicu. Ja sam bila jedna od predlagatelja ovih zaključaka. Smatram da su bili dovoljno jasni i nisam kao pojedini vijećnici tu da se ograđujem od tog da mi nećemo pričati ili politički i tako. Sve što nam se događa je produkt političke situacije u Bosni i Hercegovini. I ovdje, ovo je mjesto gdje iznosimo svoje političke stavove. Vijećnici koji kažu da su glasači Laburističke stranke, ne toliko ispranih mozgova i da ih ne možemo varati, ja ću radi gostiju, a i radi javnosti reći da je Laboristička stranka na prošlim izborima dobila 42% povjerenje građana općine Velika Kladuša. I naravno da se u ovoj vijećnici ne može prihvatiti od onih ljudi koji ne dijele politiku Laburističke stranke i ne doživljavaju kao svoju, da ne možemo od njih očekivati da se mi ovdje jednoglasno složimo. Ovdje se radi da se na nas kao vijećnike Laburističke stranke izvrši pritisak da mi odustanemo od svojih stavova. Kažu da su ti stavovi krudi. Ja ne bih, kao što to ni do sad nisam činila, odgovornost tražila u lokalnoj zajednici, bez obzira što je to postalo popularno i onim ljudima koji su, podsjetiću, jednoglasno prihvatili i ove zaključke 2018. Jasno nam je da je odmah nakon što su oni objavljeni, klub SDA imao problem, jer to radi se o njihovim ministrima, o njihovim ljudima koji tamo obnašaju vlast,
o ljudima koji u kontinuitetu su u vlasti i koji su zakazali. Ovdje je rečeno Bosna i Hercegovina se nije snašla i to je u redu. I očekuje se od nas na lokalnom nivou da mi imamo razumijevanja jer se država nije snašla. I da je ne trebamo kritizirati jer oni su jadni, nisu se snašli i tako i u redu. Mi smo 2018. donijeli te zaključke jedine koje smo mogli. Kasnije smo vidjeli da su drugi tu migrantsku situaciju vidjeli drugačije. I naši problemi, ali svi naši problemi, kad je u pitanju rješavanje migrantske krize, polaze od 90 miliona eura koje je Evropska unija dala za rješavanje i za zbrinjavanje tih migranata na području Bosne i Hercegovine. Ljudi umjesto rješenja vide eure. Nije ruta jeftina prema Kladuši bila zato što je ona malo kilometara. Mi smo ovdje iznosili i karte u kojima smo prikazivali ulaz migranata i izlaz koliko smo daleko. Naši ljudi počeli, naši, mislim na državljane Bosne i Hercegovine, naplaćivati svoje usluge. Mi smo, zahvaljujući migrantima u Velikoj Kladuši, dobili taksi. Mi imamo svakodnevno ture koje dovlače migrante već evo četvrta godina. Iako je premijer Unsko-sanskog kantona, koji je bio vrlo kooperativan, koji je i 2020. godine, ono što je govorio Amir Đogić kad nije bilo gazde ovdje, došao upravo sa ovim prijedlogom. Jer i tad je ministar Selmo Cikotić obilazio ove lokalitete gdje sada vidimo da postoje migranti i da se formiraju kampovi. Tako su se počeli formirati u parku, sjećate se ispred fabrike lijekova kad su tamo počeli dolaziti i onda se sva diskusija svede na našu odgovornost u lokalnoj zajednici. Ja sam bila predsjednica Komisije za mjesne zajednice, ekologiju i građenje u prošlom mandatu i to sam sad. Enver Munjaković je uputio jednu kritiku upravo na tu komisiju, koja je isto tako besplatno, Fuad je rekao, on je bio član neke operativne grupe, istina je da niko ni s kim nije imao koordinaciju, ali mi već dugo obilazimo Bosansku Bojnu, imamo te fotografije kako to izgleda, imamo i fotografije tih vozila koji dolaze, dovoze hranu i ljudi, nije to ništa slučajno. Ja bih volila kad se ne bi ovdje lagali, kad bi rekli da je broj obroka taj koji određuje visinu novčanih sredstava koji će dobiti i ove međunarodne organizacije. Iz tog razloga mi imamo tako puno hrane koja se baca. Imamo problem ljudi lokalnog stanovništva i stanovništva u Bosni i Hercegovini koji je na rubu siromaštva. Ali to nikad nije bio prioritet. Prioritet su bili oni projekti koji su trebali uvjeriti nas, građane Bosne i Hercegovine, da trebamo izvršiti koheziju sa migrantima. Pa su nam onda u Šiljkovaču dolazila djeca tajno, nije to bilo pri odlukama Ministarstva obrazovanja, nego su dovežena od nekud i tamo se je održavala nastava. Tamo je profesorica ili nastavnica iz osnovne škole, gospođa Bihorac, predvodila tu školu, ima dosta i ti članaka, mi imamo već jedno 4 registratora evidencije o tome što je ko radio. Ja znam da je teško i televizijama koje nas danas prate i ovim medijima i lokalnim i ovim sa Unsko-sanskog kantona, oni svi imaju projekte koji se preko IOM-a plaćaju, oni su svi, kao što su i ovi nekadašnji novinari, današnji novinari, od toga imali, oni kažu da mi smo malo više humanitarni, ovi su manje ili ovako ili onako, ali je činjenica da se oni svi financiraju od tog novca. Nisam pobornik toga da napadamo i kritiziramo Evropsku uniju. Kao što smo ranije i na prvoj sjednici 2018. je rečeno, mi smo tada imali kao općina malo goste višeg ranga, da se ne uvrijede ovi danas koji su ovdje. Nama je došao zamjenik ministra za sigurnost. Zaključci su ovi produkt njegove diskusije i osobe koja je došla iz Agencije za strance, službe za strance. Ono što su oni nama tada rekli i ono što su oni nama projicirali da će nam se dogoditi, nas je navelo da mi to tako zaključimo. Nakon toga
sve je išlo u pravcu tog da mi poništimo te svoje zaključke. Ljudi su se parcijalno uključivali i na kraju su svi oni koji ne dijele našu politiku, naše sodok kao i danas, da kritiziraju kako smo mi mislili, šta smo mi mislili, kako je načelnik nešto trebaju, načelnik se oglušio. Ovdje namjerno, vi to nećete priznati, ali da ljudi iz IOM-a nisu rekli da smo mi učinili na samom početku kad su došli migranti ovdje te stvari, vi ni to ne bi priznali jer vi to sve minimizirate i to je nebitno. Niko nije spomenuo da je tad odbijeno da su bili Ljekari bez granica i da se je odbilo da se instalira kontejner u kojem je trebala biti kuhinja za kuhanje obroka migrantima. Tad su trebali biti i uključen naš Crveni križ. Vi svi znate kako, ili ne znate, za one koji ne znaju, kako funkcionira Crveni križ, da on nije nivo lokalne zajednice. I da se u toj takmičenju ko će preuzeti medijsku ulogu i spektakl, tad je Šuhret Fazlić se samo prozvao našim glasnogovornikom, preuzeo je da to bude Bihać i za razliku od Bihaća, Šuhret Fazlić je dao biru u Bihaću bez suglasnosti općinskog gradskog vijeća, a Velika Kladuša i načelnik nije dao ni Trnove, nego je odobrio na prijedlog službe privremeno lokaciju koja je tad trebala služiti već za gradilište koje je bilo otvoreno. Kasnije ćemo se kao klub uključiti. Naravno, na kraju, prije nego što ova sjednica završi, trebali bi biti neki zaključci. Vidim da su neki najavili da vjerojatno neće biti zajednički, ali ne trebamo se sikirati. Upravo zbog toga se i razlikuju i naši izborni rezultati po stavovima koje prihvatamo, zalažemo se i koje podržavamo.